Svi smo mi svjesni da život uz radosti, uz sreću, koji puta nosi i teške trenutke, nosi i križeve, ono čemu se ne nadamo, što nas pritišće i udaljava od radosti i sreći. Toga nije pošteđen ni jedan ljudski život, nije pošteđen ni jedan pravo. Ali u zajednički napor, u zajedničko razumijevanje, sve se može podnijeti i ići naprijed. Znak moje ljubavi i moje vjernosti, u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti.